Zemlja je dinamičan sustav podložan stalnim promjenama koji nameće potrebu za kontinuiranim praćenjem i istraživanjem. Znanost koja se time bavi naziva se geologija. Geologija proučava postanak stijena, evoluciju života na Zemlji, procese u današnjim i nekadašnjim morima, jezerima, pustinjama i ledenjacima, na obalama i planinama, promjene i nestanak pojedinih okoliša te mnoge druge pojave i procese. Posebno je zanimljiva u ovo vrijeme u kojem mnogi smatraju da su se te promjene znatno pojačale. Njezini počeci u našem gradu sežu u sredinu 19. stoljeća, kad je kolekcionar Karl Zipser darovao veliki sanduk raznih stijena, a major Miho Sabljar uključio te stijene u prvu prirodoslovnu zbirku u Zagrebu. U sastavljanju te zbirke sudjelovali su i mnogi drugi uglednici toga doba, poput Antuna Mažuranića, Đure Haulika, Pavla Haca, Ljudevita Vukotinovića ili Ljudevita Gaja. 5 godina poslije kupljena je palača grofa Dragutina Draškovića u Opatičkoj 10, gdje je uz potporu Hrvatskog gospodarskog društva zbirka prvi put bila izložena. Za kustosa je bio postavljen tajnik Hrvatsko-slavonskog gospodarskog društva Dragutin Rakovac, koji se o toj zbirci brinuo sve do svoje smrti. Zagrepčani su se pokazali vrlo zainteresirani za to područje. U prvoj godini izložbu je posjetilo gotovo 5000 ljudi. Budući da je grad tada imao oko 16.000 stanovnika, bio je to impozantan broj. Nakon osnutka prirodoslovnog odjela pri Narodnome muzeju i njegova preseljenja u Demetrovu ulicu, brigu o geološko-mineraloškoj zbirci preuzeo je Đuro Pilar. On je ujedno bio prvi prirodoslovac na tome mjestu. Nakon što je 1874. godine otvoreno suvremeno sveučilište u Zagrebu na Mudroslovnom fakultetu, 26. rujna 1875. počela je s radom Katedra mineralogije i geologije, na kojem je Đuro Pilar bio prvi profesor mineralogije, paleontologije, petrografije i astronomije. Poslije će se na tom području istaknuti znanstvenici poput Dragutina Gorjanovića Krambergera ili Mije Kišpatića. Jedan od istaknutijih bio je i Andrija Mohorovičić, koji je 1909. godine na osnovi potresa, čije žarište bilo u Pokuplju, udaljenom 25 km od Zagreba, dokazao da na 54 km dubine postoji jak diskontinuitet u širenju potresnih valova, koji je prema njemu dobio naziv Mohorovičićev diskontinuitet.